Plivanje je jedna od najzdravijih fizičkih aktivnosti. To je prepoznalo 200-tinjak roditelja djece s posebnim potrebama. Ali bez pomoći edukatora, djeca i njihovi roditelji teško bi se snašli u vodi. Imamo djecu sa tjelesnim teškoćama dominantno, ali isto tako i sa senzornim poteškoćama, kao što su oštećenja vida ili oštećenje sluha, znači intelektualne poteškoće isto tako. Ovdje neće samo naučiti plivati, nego će i potaknuti njihov fizički i intelektualni razvoj. Djeci se postavljaju određeni zadaci i oni kroz ispunjanje tih zadataka jačaju svoje samopouzdanje. Nakon nekoliko krugova, maske za ronjenje i kape za plivanje postaju stvar prošlosti. Vrijeme je za pravi rock and roll. Ja sam poželio, pošto se ozbiljnije bavim glazbom, svojim plivačima omogućiti da dođu u prostor gdje ja sviram i da probaju kako zvuči pravi bubanj, kako zvuči pojačalo kad reži iz gitare, da probaju prvi put stati pred mikrofon i da vide kako im zvuči glas. Jel? Ovdje nema mjesta za strah ili sram. Ne mora se biti Michael Phelps da bi se plivalo i ne mora se biti najbolji bubnjar na svijetu da bi se sviralo bubanj. Želja mi je da se dođe, da se proba i da se obogate za još jedno iskustvo u životu. Buga je jedna od članica benda. Ovo joj je prava prilika da svoju omiljenu pjesmu zapjeva pred prijateljima. Hvala vas, Anago. Sviramo gitaru, da pjevamo, da pesamo, pa šaramo i tako. Roditelji ovih glazbenih zvijezda svjesni su koje prednosti nose ovakve aktivnosti. Socijaliziranje, iskreni osmijeh samo su neke od njih. Cilj je da ima jedan normalan život, da ide u školu, u nekakvu radionicu, da ima svoje društvo, znači da ide na plivanje, da se bavi aktivnostima kao i svi drugi mladi ljudi. Može svirati gitaru ako se to sviđa, može svirati bubnjeve, može raditi sve ono što i svi ostali. Ovu jedinu plivačku rock'n'roll ekipu pokreće nešto više od rekreacije. Dođete na bazen i njih vas 15 zagrli i dobijete 15 osmijeha, 20, 30, koliko je djece na bazenu. Nema veze jel vani kiša, sunce, snijeg, može biti kako god će vrijeme, mi se zabavljamo. Tako da eto, to me motivira. Ja njima dam puno, oni meni više vrate i to je naša formula rada. Nakon prve gaže koju smo svjedočili, možemo zaključiti da se sve može kad se hoće. Tajni sastojci su pravi prijatelji i dobro raspoloženje.